Dobar dan, dragi gledatelji, dobrodošli u još jednu epizodu profesionalne analize medijskih naslova. Danas smo za vas odabrali par naslova jako vjerodostojnih članaka, jedni od onih članaka koji su stvarno uistinu i povezani sa svojim naslovima. Evo, prvi članak kaže: liječnici uplašeni novom metodom mršavljenja. Evo, mi za ovu prigodu imamo čak javljanje liječnika iz Zagrebačke bolnice, pa da vidimo što kažu. Evo, izgleda da su liječnici stvarno uplašeni, mora da se radi o uistinu jako strašnoj metodi mršavljenja. Sljedeći članak je iz kategorije nećete vjerovati što se sljedeće dogodilo. Klasik. Dakle, da vidimo o čemu se radi. Kaže: čovjek sa bradom i sumnjivim paketom na francuskom aerodromu uzviknuo Allahu Akbar. Ono što se sljedeće dogodilo će vas iznenaditi. Pa da vidimo što li je se to sljedeće dogodilo. Aha, izgleda da se dotični gospodin raznio eksplozivnim napravama. To uistinu nitko nije mogao pretpostaviti. Sljedeći članak kaže: priča Amerikanke koja se preselila u Hrvatsku navest će vas da se zamislite. I u suštini nije potrebno pročitati cijelu priču, sami naslov već nas tjera da se zamislimo koji vrag je u glavi osobe koja se odlučuje svojevoljno doseliti u Hrvatsku. Sljedeći naslovi tvrde kako postoji korelacija između inteligencije i određenih ljudskih karakteristika. Prvi naslov kaže: ako ste neuredni, to je znak da ste inteligentni. A jedan članak odmah nakon njega tvrdi da ako povjerujete da ste inteligentni zato što ste neuredni, to je pak znak da ste manje inteligentni. Pa sada vi procijenite sami. Drugi članak kaže: ako se ujutro teže ustajete, to je znak da ste inteligentni. I uistinu, moja majka se svako jutro diže u 6 sati i stvarno nije pretjerano inteligentna. Ja joj pokušam objasniti neke stvari, ali ona uporno spominje nekakvu struju, kredite i plaćanje pristojbi. Evo, sljedeći članak kaže: tvrdi kako je sklonost prema alkoholu također povezana sa visokim stupnjem inteligencije. Ja ne znam da li je to stvarno točno, ali sigurno mogu reći da je sklonost prema alkoholu povezana sa ranom fazom alkoholizma i bježanjem od stvarnosti. A kada vidim nove novinske naslove i meni dođe da potražim utjehu u alkoholu. I na kraju čitamo kako je također i sklonost prema pričanju sam sa sobom dokaz inteligencije. Ja sam spreman složiti se s tom izjavom, evo, budući da i sam pričam sam sa sobom, a mogu osobno potvrditi da sam i poprilično inteligentan. Moje ime je Tomislav Primorac i do iduće epizode.